Rieči Tvoje, Gospodine, duh so i život, duh so i život. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme povika Isus: Tko u mene vjeruje, ne vjeruje u mene, nego u onoga koji me posla. I tko vidi mene, vidi onoga koji me posla. Ja, svjetlost, dođoh na svijet, da ni jedan koji u mene vjeruje, u tami ne ostane. I sluša li tko moje riječi, a ne čuva ih, ja ga ne sudim. Ja nisam došao suditi svijetu, nego svijet spasiti. Tko mene odbacuje i riječi mojih ne prima, ima svoga suca, riječ koju sam zborio. Ona će mu suditi u posljednji dan. Jer nisam ja zborio sam od sebe, nego onaj koji me posla, Otac, on mi dade zapovjed što da kažem, što da zborim. I znam, zapovjed njegova jest život vječni. Što ja dakle zborim, tako zborim kako mi je rekao Otac. Isus nije došao suditi svijetu, nego baš suprotno, spasiti svijet. On nije Bog koji sije strah i koji ne mari za čovjeka. Iako se nerijetko i takav opis ponegdje može čuti o Bogu, ovdje evo čitamo kako on nije takav. Isus je došao na svijet s jednom zadaćom, da mi imamo život. I ta je zadaća ispred suda i ispred svega. Ona je temelj njegova poslanja. Došao je dakle na svijet kako bismo mi ljudi zadobili život vječni. A taj život se dobiva ako čujemo i prihvatimo njegovu riječ. Tko sluša njegove riječi, pritom ih i izvršava, imat će život vječni. Jer Isusove su riječi od onoga koji ga je poslao na svijet. Od onoga koji ga je poslao da nama daruje vječni život, vječno spasenje. Otac tako šalje sina da ljudi po njegovoj riječi mogu upoznati oca i tako mu se približiti. Svi oni koji poslušaju njegove riječi dolaze k njemu. A budući da su on i otac jedno, dolaze k ocu. A ako dolaze k ocu, to onda znači kako su zadobili vječni život i sigurno spasenje, jer dolazak ocu znači dolazak svjetlosti. Svjetlosti koja daje život i koja raspršuje tamu grijeha. Ovaj kontrast svjetlosti i tame prepoznatljiv je za Ivanovo evanđelje. Njime nam Ivan jasnim riječima govori o učincima Božje riječi i o učincima nepristajanja uz njegovu riječ. Božja riječ osvjetljava ljudski život ovdje na zemlji. Ona poput svjetlosti pokazuje put i samim time odgoni strah od onoga koji hodi tim putem. Kao što čovjek u tunelu, kad vidi svjetlost, u njoj vidi izlaz, vidi spas iz mraka i tame tunela, tako nas i Božja riječ svojim sjajem vodi prema spašenosti, prema životu. I već ovdje na zemlji daje nam iskusiti radost te spašenosti. Sva ta radost dolazi po riječi koju svakodnevno slušamo u našim crkvama, domovima i gdje god se ona propovjeda. Ta nas riječ upravlja i uči pravome putu. Stoga je veoma važno slušati i čuti Božju riječ, biti raspoloživi toj riječi, a još je važnije povjerovati Božjoj riječi. Vjerovanje je naime potpuno predanje, oslanjanje svim bićem na onoga kome vjerujemo. U vjerovanju nema računanja. Ono uvijek treba biti potpuno, jer samo tako dolazimo do onoga kojemu smo povjerovali. Ako se nalaziš na putu prema mjestu na kojem nikad nisi bio, ali tvoj prijatelj jest i on ti daje upute, ne preostaje ti ništa drugo nego vjerovati njegovim riječima. Ako želiš stići tamo gdje si naumio, morat ćeš mu posve vjerovati, potpuno se predati njegovom vodstvu. Na to smo pozvani svi, potpuno se predati Kristovom vodstvu u njegovoj riječi, kako bismo stigli tamo
gdje je on bio prije nas.